neka stane, kad ovdje okupe se svi. Životu s neke druge strane, večeras stajat ćemo mi. Dragi učenici, bivši, budući i sadašnji, dragi kolege, dragi prijatelji, dobrodošli na 11. humanitarni koncert Gimnazije Franje Petrića! U čarobni svijet glazbe večeras nas uvode oni. Sestrana maturantica, naša Lorena i prošlogodišnji maturant, sadašnji uspješni student i veteran naših koncerata, Luka. Vođeni snagom prijateljstva, oni ostvaruju sve što zamisle. Pjesmu grupe Eni, Ti si moja ruža, izvode Lorena Peretin i Luka Mandić. Raznosi sve, sunce otvara oči, a ja mislim samo na tebe. Debitantica ove večeri, trećašica Doris, do ove je pozornice došla iznimnom željom i upornošću, stoga zaslužuje našu posebnu podršku. Na gitari je prati glazbeni multipraktik naše škole, Roko Mamut. Morate i znam i Doris Šuman. Samo za sebe.
glave. Nek mi ne diraju tebe i krv i dušu otrujem. Najgore kad te ranim i opet sve to prezirem dok se pred tobom. Thank you.
Naša hrabra prvašica Lara Merlo odlučila je večeras pokazati svoj iznimni talent. Ovisna je o glazbi. Na klaviru je prati Petra Karla Amanović. Izvode pjesmu Addicted to You. Nagradimo ih velikim pljeskom. Humanitarnom koncertu, ali kako kaže sama za sebe, na ovoj je pozornici od svoje treće godine. Na gitari je brati gitarist uvijek u vrhunskoj formi. Slušat ćemo pjesmu, a naravno u vrhunskoj formi, ko je drugi nego Dario Ćosić, slušat ćemo pjesmu Još i danas zamiriše trešnja. Pozdravimo ih velikim pljeskom! Samo ono spalite mi i kuće.
Svoje glasovne snage i ujedinile ih u originalnom vokalnom kvartetu. Pjesmu Sve u meni se budi izvode Paula Smolić, Magdalena Strenja, Leonarda Vlahov i Lucija Vrsaljko. Mioc misli drugačije, Mioc pjeva drugačije, Mioc i griješi drugačije. Prelidom se učenici gimnazije Jurja Barakovića, Vjekoslav, Marijan Vrkić i Daniel Sekula, koji će cure pratiti na klaviru i gitari, nisu našli na programu koji ste doveli. Mioc im se ispričava i posebno ih pozdravlja. Pozdravimo Paulu, Magdalenu, Leonardu, Luciju, Vjekoslavu i Daniela! Sada napokon osjeća. Sve u meni se
Klaviru prati neumorni klavir majstor Borna Skračić, a ritam daje prva bubnjarica Mioca, maturantica Andreja Lenić. Poslušajmo pjesmu Oma! Thank you.
Sljedeća naša glazbena diva fascinira svojim glazbenim interpretacijama. Pjesmu Tempera na gitari će odsvirati Dario Ćosić, a snažnim glazbenim zanosom otpjevati Lea Leticija Vukić. Tišinu i Cheap Thrills obogatit će našu glazbenu priču. Pozdravimo ih i zahvalimo velikim pljeskom. Makeup on, it's Friday night and I won't be long, and I won't be long.
come on, turn your radio on. It's Friday night and I won't be alone. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be alone till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to get fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to get fun tonight. I don't need no money, as long as I can feel the beat. Come on, come on, turn your radio on, it's Saturday. And I won't be alone, gotta do my nails, put my high heels on. It's Saturday, and I won't be alone till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. I can feel the beat. I don't need no money, as long as I keep dancing. La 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 la. Moje bore, šta je li vas, čuj, složi pa ti u meni.
Svojim snažnim glazbenim zanosom ona pomiče granice glazbe. Uz gitarsku pratnju učenika gimnazije Jurija Barakovića, Roka Marcelića, večera se predstavlja pjesmom Belin i Med. Velikim pljeskom pozdravite super uspješnu Martu Skejo! Pjevač specifična vokala svoju glazbenu karijeru gradio je na našim humanitarnim koncertima. Snagom svog glasa privukao je brojne fanove. U vatreni obruč uvodi nas naš jedinstveni maturant, Filip Tomčić!
svima. Slušatelje je spremna zaraziti vedrinom svog snažnog vokala. Večeras će nas odvesti na mjesto gdje Dunav ljubi nebo. Na tom putu prati je vjerni Dario Ćosić, a ona je... Gabriela Marušić! Thank you.
Mioc misli drugačije, Mioc pjeva drugačije, Mioc griješi drugačije. Iva, što nismo već imali tu istu najavu? Jesmo, ali vrijeme je da ju ponovimo. Dobro, znam da je ponavljanje majka mudrost. Stvarno si mudar, Andrija. Magična trojka ovog benda posljednjih je godina ispunjavala sve naše muzičke želje skromno i samozatajno. Propustili smo isprintati ih na programu, ali ne propuštamo priliku uputiti im iskrenu ispriku. Pa dodajmo ih na program. Maturanti Andrija Marković, vokal i gitara, Borna Padovan, vokal i bas, i Filip Vunić, maturant gimnazije Vladimira Nazora na bubnjevima, skrili su se pod imenom Atak na Patak. Večeras nam izvode pjesmu Eros onoga svijeta. Pozdravljam! Ništa. Kako to misliš ništa? Baš ništa. Opet neka greška. Ne, Mioc ne greši baš tri puta. Aha. Pjesmu There's Nothing otpjevat će nam djevojka Jedinstvena glasa. Ona pjeva, svira, piše stihove. Iza sebe ima brojne nastupe i glazbene pobjede. Posljednje u nizu njezinih uspješnica sudjelovanje je u novom show Zvijezde,
gdje je upoznala svog novog prijatelja, dečka iznimna talenta, našeg večerašnjeg gosta Filipa Rudana. Pratiti ih možete u večernjim satima na RTL-u. 3, 2, 1, pjevaj! A večeras, samo za vas, Jessica i Filip! Humanitarni koncert i njihov 11. nastup. A tko drugi nego naš vrijedni zbor? Ove godine u pomlađenom sastavu jer mu se pridružilo i osnažilo ga jako puno prvaša. Izvode pjesmu Naranča. Plesom ih prati Laura Čerina, a ritmom Ivan Čarlija. Pozdravimo ih velikim pljeskom. Da.
Iza imena No Name kriju se zadarskoj glazbenoj sceni dobro poznati bubnjar Ivan Šarlija i gitarist i vokal Josip Karamarko. U kvalitetu muziciranja trećeg člana ovoga benda već smo se večeras uvjerili nekoliko puta. Na basu Roko Mamut, prateći vokal Gabriela Marušić. Lutku za bal izvodi nam No Name! Će nas povesti na kraj našeg večerašnjeg glazbenog putovanja. Ritam im daje bubnjarica Andreja Lemić, na klaviru Borna Skračić, na basu Borna Padovan, gitara Ivan Čuča, na violini Lara Zorić, Petra Pečarić bek vokal, a glavni vokal Bernarda Klinar. Odnedavno studentica glazbene akademije u Beču, ali dio svog srca uvijek daje svojoj bivšoj školi. Bila je duša svih glazbenih događanja MIOC-a. Pozdravimo ih velikim pljeskom! Yeah.
tako prođe mirno. Bez njih. Ali oni se nisu dali obeshrabriti. Započeli su koncert, a poželjeli su ga i završiti. Bez sumnje, oni su zvijezde. Pozovimo ih velikim pljeskom. Doviđenja svima i vidimo se do godine, tako?